Sigurna sam da ne postoji osoba koja barem jednom u životu nije pokušala posaditi jagode. U ovoj vrtlarskoj radionici by Pevex pokazat ću vam kako posaditi jagode koje će biti ukras na okućnici. Za izradu ove dekoracije bit će nam potrebna tegla, cijev veće dimenzije, sadnice jagoda i cvijeća. Cijev ćemo postaviti u teglu i učvrstiti je kamenjem. Nakon toga teglu punimo supstratom do vrha. Supstrat u cijev sipajte postepeno kako bi si olakšali sadnju samih biljaka. Velika pomoć jagodama u izradi ove dekoracije bit će par cvjetnica koje ćemo posaditi na isti princip kao i jagode. I to je zapravo to, naša dekoracija je gotova. Koristili smo puzajuće šumske jagode koje će uz ove aubrezije lijepe napraviti slapove i popuniti ove praznine same cijevi. S obzirom da se radi o vertikalnom uzgoju biljaka, uvijek treba pripaziti da supstrat bude dovoljno vlažan. Prošle sezone u vrtlarskoj radionici by Pevex pokazali smo vam kako posaditi jagode u teglama. Ove sezone odlučili smo se za malo drugačiju varijantu dekoracije. Sve što ova dekoracija očekuje od vas je malo ljubavi, a vratit će vam ukusnim plodovima jagoda.